Ja sam Maja Vranjić, stolnim tenisom se bavim već 3 godine. Evo, spomenut ću neke od rezultata, evo, na primjer, prvo mjesto na malim olimpijskim igrama u Sarajevu, drugo mjesto ekipno državno sa mojim prijateljicama iz kluba. I svake godine idem na turnir u Čitlu koje sam osvojila pretprošle godine 3. mjesto, prošle godine 2. mjesto. U klubu mi se jako sviđa, upoznala sam mnogo prijateljica, idemo svaki vikend, svaki grad sam vidjela u BiH. Jako mi se sviđa, nastavit se baviti, nadam se, ovim sportom. Ja sam Mirco Stjepanović, bavim se ovim već 2 godine. Ovdje mi je dobro, mlađi sam kadet, treći sam razred i stignem svaki dan po skoro 2 sata trenirati. Sve mogu raditi, stići sve. Ovdje mi je jako dobro i imam dobre trenere i sve. Ja sam Marko Vučijak, treniram stolni tenis 5 godina. Bio sam državni prvak u mlađim kadetima. Sada sam kategorija kadeti. Od uspjeha nabrojio to kada sam bio državni prvak u mlađim kadetima, ekipni državni prvak u kadetima, u parovima državno 2. mjesto, 3. mjesto na međunarodnom prvenstvu u Varaždinu. Školu i stolni tenis dobro uskladim, prilagođavam treninga školu. Ja sam Anta Ljubić, treniram stolni tenis već 5 godina, idem 6. razred, u klub mi je dobro. U nedjelju smo išli u Banja Luku na državno prvenstvo i osvojili smo 2. mjesto. Igrali smo ekipno državno prvenstvo, igrali smo ja, moj prijatelj Sande Soldo, Stjepan Palaneta i Viktor Smolin. Ja sam Marko Šumunović, imam 9 godina, najmlađim sam kadet. Imam 7 medalja, 1 pehar, idem u osnovnu školu Ivana Gundića. Igram godinu i pol. Ja sam Sandra Sodo, treniram stolni tenis već 5 godina, to mi je najdraži sport. Prošli put sam u nedjelju osvojio državno prvenstvo sa svojim prijateljem Antonom Ljubićem, Stjepanom Palanetom i Viktorom Smoljanom. Osvojili smo 2. mjesto, ja sam 6. razred, imam 12 godina i da mi škola ide dobro. Zovem se Luka Matković, treniram stolni tenis već 3 godine. Imam 13 godina, najbolji uspjeh koji sam postigao to su u Varaždinu, Marko Vučijak i ja smo bili na 3. mjestu. Ekipno smo državni prvaci, na pojedinačnom državnom prvenstvu bio sam 2. Stolni tenis sam počeo trenirati tako što je bio ovdje turnir i prijavio sam se da vidim, znači, kako se mogu nositi sa ostalim igračima. Od prvi turnir to je bio. Bio sam na 3. mjestu, te sam se upisao i počeo sam trenirati. Ja sam Leonarda Pušić, imam 10,5 godina. Ja sam najmlađa kadetkinja. Osvojila sam na jakom međunarodnom prvenstvu u Varaždinu 3. mjesto ekipno sa Sarom Rupčić. Juče sam u Banja Luci osvojila 3. mjesto ekipno sa Ivom Knezović i Josipom Čerkez. Dobro mi je na treninzima, puno radimo, igramo 2 sata. U školu prolazim sa odličnim. Ja sam Ivak Knezović, treniram 4 godine. Bila sam na mnogobrojnim putovanjima, jako mi se sviđa atmosfera u klubu. Išla sam na mnoge međunarodne turnire isto. Ima mnogo medalja. Prije nekoliko tjedana sam osvojila 1. mjesto u konkurenciji mlađih kadetkinja. I jučer sam bila u Banja Luci i osvojila sam 3. mjesto ekipno sa prijateljicama iz kluba.
Ja sam Ivona Knezović, stolni tenis trenirana već 4 godine. Prošle godine sam osvojila državno prvenstvo u parovima i pojedinačno. Podržavaju me obitelj, roditelji i trener. I u klubu mi se sviđa jer je jako dobra atmosfera i sviđaju mi se putovanja na koja idem. Ja sam Robert Pušić, imam 9,5 godina. Ovdje mi je lijepo, treniram godinu dana. Na prvom božićnom turniru gdje sam ovdje nastupao, osvojio sam prvo mjesto. Treneri su dobri, radimo vježbe na treningu. Stolnotenski klub Mostar je već 5 godina počeo sa radom u novoizgrađenoj sportskoj dvorani. Za ovih 5 godina, što se kaže, krenuli smo od najniže lige seniora i sad smo ove godine uspjeli osvojiti jesenski naslov prvaka, što je veliki uspjeh za naš klub i naš grad, jer je stolni tenis bio jedno vrijeme izumro u ovom gradu. Naši mlađi kadeti i kadeti također su apsolutni državni prvaci u mlađim dobnim kategorijama. Veoma smo radošni što svaki dan ovaj klub posjeti između 100 i 120 djece, 150 rekreativaca. Trudimo se da što više ljudi dovedemo da se bave ovim lijepim i brzim sportom. Šta još mogu reći, osim tih natjecanja pokrenuli smo i mi kao klub Ligu rekreativaca Hercegovine. Prošle godine je bio jako veliki odaziv gdje se odazvalo 24 ekipe. Znači, osim profesionalnog stolnog tenisa, stolni tenisa lagano vraća u grad i rekreativno, gdje naši rekreativci nastupaju na raznim turnirima. Djeca isto jako puno putuju na međunarodne turnire. Dosta djece iz našeg kluba su svojim rezultatom zaslužile. Evo, ja sam i selektor kadetske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Naša djeca nastupaju i za reprezentaciju. Prošle godine smo veoma uspješno branili boje reprezentacije u Austriji, u Beču. Moje ime je Toni Vranić, ja sam ovdje jedan od trenera u klubu, uz glavnog trenera Daniela. Ja sam dobio tu čast da sam trener moje mlađe ekipe koja se takmiči uz premijer ligaše. Mi se takmičimo u prvoj B ligi. Isto smo također smo bez poraza kao i naši seniori. Također smo ove godine dobili da uđemo u viši rang, pa eto tu postoji trud kod nas. Zalažemo se za to. Ja sam Marko Šarić, tu sam trener, pomoćni trener u stolnoteniskom klubu Mostar. Inače dolazim iz Dubrovnika gdje sam se dugo godina bavio stolnim tenisom, igrao, trenirao i tako s raznim igračima. Evo sada tu radim kao pomoćni trener, pomažem djeci i nadam se evo da će ovo svoje znanje uspješno prenijeti njima i jako sam zadovoljan njihovim uspjehom, ponosan sam na njih, vjerujem u njih da će tu biti još jako puno uspjeha i rezultata i SDK!